Hvala gospodine Poklepoviću, jeste vi iznenađeni? Ne. Pa situacija je bila interventna, mislim da je u ovom trenutku zakazao ovaj taj dogovor između reje i našeg čelništva koje je recimo ono uvlašio i oni su se u jednoj situaciji, moram reći neugodnoj i onda su našli jednu interventnu situaciju kroz mene da ja određeni način premosim ovu situaciju i dođemo na ono na što bi mi trebali biti uvijek dobro poznajte Hajduk. Apsolutno, poznajem podobno Hajduk, ja znam što Hajduku treba i mislim da ja poznajem i stožer i igrače i tako, nema ovdje prilagođavanja, pa ovo, pa ono, pa nema i to, pa kakvi je ovi, pa kakvi oni, pa kako se ko zove, to ne treba. Dakle, ja odmah uključujem u rad i u vježbu zajedno sa svojim stožerom, sa Fukasom i ostalima i mi ćemo praviti sve isto kao da se ništa nije dogodilo. Ciljevi do kuda Hajduk može? A, ciljevi su da se u ovom trenutku najprije izađe iz ove situacije. Dakle, prvo je profilacija igračkog hada, dobro standardizaciju napraviti i napraviti osmisliti igru koja je bila primjerena Hajduku u ovom trenutku da bi ostvario rezultate njemu opet primjerene. A, mislim, to je lako reći, treba to izvesti. Ja se nadam da ćemo mi svi zajedno kroz vježbanje da doći do one optimalne situacije da svaku sposobnost stavimo u funkciju igre i na taj način dobijemo i aplauz za igru, a isto tako i rezultat znači ima potencijala. Apsolutno, potencijal je tu, treba ga razvijati, treba ga brusiti, treba ga stvarati. Hajdu je u jednoj posebnoj situaciji, meni je jako žao da je Tudor otišao, jer je to jedna situacija bila, sve su bili mladi, da li treba napraviti jedan iskorak i da napraviti jedan, jedan ritam stvaranja, korištenja i transferiranja. Puno hvala i puno, puno sreće. Moje.